IT hrvatskih tvrtki, na tržištu prisutno gotovo 30 godina. Svih tih 30 godina u kontinuiranom rastu, znači strateški orijentirana na od infrastrukture do poslovnih rješenja. Znači u svojem rastu i u napredovanju svih ovih godina radila i transformacije, znači po potrebama tržišta, znači očekivanjima korisnika, nove investicije, znači novi resursi, sve to pomak sve više ka servisno orijentiranoj tvrtci i to je razlog znači onda i zašto smo se odlučili na stipendije koje nam trebaju pomoć sa mladim novim kadrovima, znači da možemo ići još brže, znači ka određenim rješenjima i poslovnim ponudama. Pa i za nas je, ja bih rekao, jedna vrlo uspješna godina. Comping je još uvijek, možemo reći, su to friški rezultati. Formalno oni još nisu ni objavljeni, znači jer objava rezultata za Hrvatsku obično se događa tamo negdje u 4. ili 5. mjesecu po završetku revizije i takvih stvari. Imali smo izvrsnu godinu iza nas, uspjeli smo ostvariti rast od 20% na hrvatskom tržištu i nešto u regiji. Znači, imamo vrlo velika očekivanja, znači ambiciozne planove za ne samo ovu godinu, nego sljedećih par godina. Znači, postavili smo si plan rasta koji bi nam trebao nas pomaknuti kroz 3 godine u kategoriju 250 miliona kuna. Danas, odnosno 16. smo završili negdje na 185, znači očekujemo nadodati još nekakvih 70 miliona kuna kroz 3 godine dodatnog prometa. Očekujemo napraviti dodatnu transformaciju, iskorak u servisno orijentiranu firmu. Već danas mi imamo značajni udio servisa svih oblika koje radimo preko 20%. Želimo to dizati i dalje, znači i to je ono što smatramo da će nam pomoći da se zadržimo kod korisnika, znači i da stvaramo stvarnu vrijednost, a ne samo isporučujemo nešto, znači nekakav proizvod, pogotovo proizvod vendora s kojima radimo, znači jer to je tehnologija koja nije naša. Tehnologija samo na kojoj mi dajemo maksimum, znači ukazujemo korisniku kako može dobiti, a naša rješenja su ono što stvarno onda daje još dodatnu vrijednost u svemu tome. Idemo na stvarnu stipendiju. Primarno očekivanje od studenata je da rade svoj ključni posao, a to je da studiraju i da polože ispite. Znači, ne očekujemo od njih da sudjeluju u našem radu. Nije poanta onoga što se zna događa da dajemo nekakve novce, a da očekuju da oni rade za nas, ne. Znači, ovdje je stvarna stipendija gdje očekujemo da, i to je bio i kriterij izbora, znači, tražili smo studente koji imaju prosjek 4 ili veći, znači top studente. Želimo im omogućiti na ovaj način da tako kažem, bezbrižno studiraju dalje, da završe svoj studij i da mogu računati na atraktivno radno mjesto u Compingu, znači gdje mogu dalje graditi svoju karijeru. Išli smo i sa, ja bih rekao, vrlo kvalitetnim iznosima, tako da je stipendija za 3. godinu studija redoviti student 2000 kuna mjesečno, za 4. godinu studija 3000 kuna mjesečno, a za 5. eventualno godinu studija 4000 kuna mjesečno. Znači, iznosi koji će studenti dobivati, znači, u redovitim mjesečnim ciklusima. A naravno da nastojimo, znači, ne zaboraviti tu svoju odgovornost, znači, jer nije doprinos Compinga samo u plaćanju, ne znam, redovitog poreza i svega ostaloga što treba, znači, jer puno puta smo svjesni da to nije dovoljno, i nastojimo se uključiti tamo gdje je to moguće i da smatramo, znači, da možemo doprinijeti. Nismo od onih koji se žele puno s tim hvaliti, znači ne radimo nekakve velike marketinške promidžbe od toga. Primarno radimo u domeni sporta neke stvari, u domeni školstva, znači, i u domeni, znači, ljudi za potrebama, da tako kažem. Tako da i znamo i kombinirati te stvari, znači, tako da smo zajedno prošle godine imali jedan interesantan projekat, znači, gdje smo pomagali u osnovnoj školi u Zagrebu na Krugama. Istovremeno u to smo uključili i naše olimpijce, veslače, braće Sinkoviću, koje smo pomagali na olimpijadi, gdje su i oni onda se uključili, znači, što je bilo djeci vrlo interesantno, znači da upoznaju olimpijce, da dođu do određenih informatičke opreme, računala koja smo donirali, čak smo se potrudili opremiti i ofarbati učionicu, znači da samo okruženje gdje se to nalazi bude interesantno. Dugi niz godina isto tako smo uključeni i sa hrvatskom skijaškom reprezentacijom,
iz vremena dok su tu bili top rezultati, znači i Janica i Ivica, ali isto tako i danas kad možda nema takvih rezultata, ali ako se ne daje pomoć, neće ih sigurno ni biti. Znači, najlakše se uključiti kad su rezultati tu i reći, e, sad bi i ja bio sponsor. Znači, to su nekakvi primjeri. Udrugama pojedinim, znači, koje nam se naravno znaju obraćati, radimo isto tako selekciju onoga što smatramo da je u redu, znači odlučujemo se i na takve pomoći.